Copa del Colín. Neka im je vječna slava i hvala. Slava. Uznemire seljake u Kerestincu nisu uspjeli, pobunili su se sa roglama, vilama, srpima i sedali su ih. Taj siguran grad je godinama bio siguran grad, mada se za Svetomirišćina ne zna za agresivu, niti za nasilje, ali zna se za miran suživot u gradu. Moramo reći da ispred odbora za branitelje Zagrebačke županije, koja mi je bila čast da budem ovdje organizator, u ovom nizu lancu od Pokutskog, Samobara, Jasenovačkog, Velike Gorice, Zaprešića, da bi napravila sve gradove koje smo obišli i bilo bi mi žao da to nastavimo. Ovako divne susrete imamo samo kada? Za dan branitelja, a to nam je još jedino ostalo. Dobar dan i poštovanje svima, poštovani branitelji, roditelji, poginulih branitelja, poštovane udovice, svi predstavnici udruga, poštovani svi visoki uzvanici koji ste se evo tu pošlikali taman ravno ispod mene, diljem županije, diljem Hrvatske ste ovdje tu odlučili doći, na to vam se od srca zahvaljujem. Za početak, mjesto na kojem se nalazimo je jedna koljevka moderne hrvatske vojske. Možemo se ovdje tu ponositi u Svetoj Nedelji s jednom slavnom prošlosti koju su obilježili ljudi, koji su obilježili ratnici, i to baš ovdje tu praktički su bili sami početci moderne hrvatske vojske. I na to vam se kao čovjek, a u jednu ruku i kao političar moram zahvaliti, jer realno da vas nije bilo, a ne bi niti ja ovdje tu mogao stajati. Malo ću sada promijeniti i reći vam jednu ovakvu životnu priču. Pre nekoliko dana došao sam kod svojih roditelja, kao i svaki dan, kao i svaki sin, kao i svako dijete. I sada igrom slučaja, meni majka spomene kako je jedan naš poznanik, točnije sredan brat, teško bolestan. Ive Gulić. Vama možda to nešto znači, možda ne. Znam da dečkima evo iz Male Gorice, za koje znam da su prošli dosta grdo na ratištu, taj čovjek nešto znači. I u principu, čovjek je do prije rata, s njima sam znao piliti drva, radili smo fizički, posle rata nikad nije pričao što je vidio i što je proživio, čovjek je počeo mucati. On je jedan, jer vjerojatno ga se ne bude niko nikada sjetio na nijednom skupu, ali moram ga spomenuti jer čovjek je sada teško bolestan. I kao čovjek probat ću mu naravno pomoći, ali znam da svima vama skupa nije lako. Znam da se nećete uvrijediti, vidim među vama puno novih bora, puno novih sjedih vlasi, vidim puno stresa, vidim puno životnih nevolja i svega i svačega. Znam da nije bilo lako. Neću vam sada mazati oči i reći da će biti lakše u budućnosti. No na koncu konca, mi ćemo se potruditi da ipak neki koraci tu budu jednostavniji i da shvatite da ipak ima i političara, pogotovo mlađe generacije koji cijene vašu žrtvu i koji cijene vašu borbu. Znam što ste prošli, znam kakve su bile posljedice, vidim i danas što se događa, stoga nećemo nikada štediti dokle god sam gradonačelnik i dokle god mogu vam dati svoj obol na vama i uvijek ćemo biti prema vama prvenstveno ljudi. Braniteljice i branitelji, poštovane obitelji, poginuli hrvatskih branitelja, ratni i vojni invalidi, cijenjeni hrvatski branitelji, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, posebno pozdravljam ovdje uvažene goste, generala Rukavinu, koji je u ime našeg resornog ministra Tome Medveda ovdje danas, pozdravljam generala Stipčića i Jandabaka i pozdravljam sve vas, drage branitelje, koji ste se danas odazvali. Doista mi je i danas čas, kao i uvijek, biti u vašem društvu. Poštovana braniteljice i branitelji obitelji poginulih i nestalih, pozdravljam vas sve nazočne po redu i časti, kako su to već moji prethodni govornici naveli.
Posebna mi je čast i zadovoljstvo da vam mogu prenijeti i pozdrave potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda, kao i svoje osobno ime, te vam čestitati Dan branitelja Zagrebačke županije. Radnicu,